Dječji tjedan u Varaždinu već niz godina obilježava se raznim događanjima, kreativnim radionicama, edukativnim i odgojnim sadržajima. Ove godine velik dio njih je u znaku Europske godine vještina. Dječji tjedan je aktivnost ili manifestacija koja je davno, prije više od 60 godina zapravo započela u našoj zemlji na inicijativu društava Naša djeca. A ono što zapravo je unatrag nekoliko godina jako istaknuto je da početak dječjeg tjedna je zapravo i svečano otvorenje participacija djece, što znači susret djece s gradonačelnikom ili načelnikom ili županom, tamo gdje postoje dječji forumi za prava djeteta ili već uobičajena participacija djece. Pa su tako učenici svih varaždinskih osnovnih škola i centra Tomislav Špoljar gradonačelniku predložili promjene koje za cilj imaju boljitak djece. Na mojoj školi želimo da ima pristupačni WC za ljude s invaliditetom, jer imamo jednog učenika s invaliditetom koji mora ići na WC pod nastavom, zato jer se njemu pristupačan WC nalazi u sačionici tjelesne kulture. Želimo da nam se možda da su bolje ograđena igrališta, da imaju barem jednu ili dvije sprave za isto djecu s bilo kakvom vrstom invaliditeta, da se možda bolje opreme ploče na igralištima. Vozači biciklima jure kroz kozo i brzo se voze i kod naše škole često auto jure i prolaze na crveno i nije baš sigurno do prelaska preko. Pa možda da se postave neki ležeći policajci kod naše škole i na korzu da se više baš ne voze s biciklima jer je tam zabranjena vožnja. Prošli godina upravo je na poticaj djece pokrenut niz aktivnosti u gradu, od postavljanja semafora kod Kauflanda preko kutaka za čitanje do humanitarnih akcija. Možda treba i reći da nekako u svim vlastima do sad su u Varaždinu prilično dobro slušali djecu, mogli bi i bolje i više. Ali u svakom slučaju svake godine isto tako gradonačelnici daju izvještaj što su od toga napravili. Tako da jedva čekamo ovogodišnji izvještaj i naravno jedva čekamo sljedeću godinu da vidimo što će od danas izrečenog sve biti učinjeno. Prije svega od prošlogodišnjih njihovih želja gotovo sve što je bilo ostvarivo ili smo realizirali ili smo u fazi realizacije, što govori da su djeca puno realnija u svojim zahtjevima od odraslih. I mislim da je ova vrsta komunikacije u kojoj oni od malih nogu uče da mogu utjecati da se neke njihove ideje provedu u svojem gradu, u svojoj školi, da se izgrade pojedina igrališta, su jako dobre i stvaraju mlade, kvalitetne osobe koje će znati kad postanu punoljetne ući u svijet odraslih. Djeca u Varaždinu samostalno odlučuju i o svojim potrebama koje se financiraju iz dječjeg participativnog proračuna. Dječji participativni proračun ima svoj budžet i oni su autonomni prilikom odlučivanja koji projekti će biti odabrani. Dakle, mi odrasli im pružamo samo logističku podršku. Sve te ideje valoriziraju sama djeca i odnosno naše dječje vijeće i oni sami odlučuju bez ikakvog utjecaja odraslih i mislimo da je to dodatni poticaj da oni sami preuzmu odgovornost za određene stvari koje će se raditi u ovome gradu sa novcem iz gradskog proračuna. Glas djece u Varaždinu sve se više čuje. Dječji forumi u gradu su osnovani još prije 32 godine, a u studenom će se obilježiti 20 godina Dječje gradskog vijeća, koje je i protekle godine bilo aktivno. I stalno smo imali sastanke, pričali smo što nam sve treba, što želimo, kako bi mogli olakšati atmosferu djece danas u našem gradu, kako su situacije na drugim školama i slično. Djeca imaju pravo slobodno izražavati svoje mišljenje. Zagarantirano im je to Konvencijom o pravima djeteta, koja je donesena prije 35 godina. Ono što je moja poruka kao neko ko 37 godine radi s djecom je da djecu ne treba podcjenjivati, da mogu puno više od onoga što odrasli misle da znaju, samo da ih treba pitati, saslušati, a onda uzeti u obzir njihova mišljenja pri donošenju odluka. Kako u vrtiću, kako u obitelji, školi ili bilo gdje drugdje.